Što je nekrotični enterokolitis? Nekrotični enterokolitis je gastrointestinalna bolest koja se obično nalazi u nedonošćadi. To uključuje upalu i infekciju u crijevu uzrokujući smrt kiva. Uzrok nekrotičnog enterokolitisa je nepoznat, ali jedna teorija sugerira da nedonošćad pate od oslabljenog crijevnog tkiva uzrokovanog nedovoljnim protokom krvi ili kisikom kada se dojenje dovede do enčadi, protok hrane može dopustiti bakterijama koje se nalaze u crijevima da upadnu u crijevno tkivo. Prerano rođena djeca koja su hranjena formulama imaju veći rizik za razvoj nekrotičnog enterokolitisa. Najčešće se pojavljuje nekrotični enterokolitis nakon što je počelo hranjanje mlijekom. Simptomi mogu biti različiti od novorođenčadi do dojenčata, ali obično uključuju intoleranciju na hranjanje, krvave stolice, oticanje abdomena i crvenilo. Manje subtilni simptomi mogu uključivati proljev, apneju disanja, letargiju i fluktuacije tjelesne temperature. Teški slučajevi nekrotičnog enterokolitisa mogu biti opasni po život kada bakterija procuri u trbuh rupom koja se razvija u crijevima. Ovo stanje je poznato kao peritonitis. Nekrotični enterokolitis često se diagnosticira rendgenskim snimkama crijeva. Može se izvesti kirurški postupa kako bi se utvrdilo postoji li rupa u crijevu. Ovaj postupak uključuje ubacivanje igle u trbušnu šupljinu i povlačenje tekućine. Nakon što se utvrdi prisutnost nekrotičnog enterokolitisa, većina dojenčadi može se liječiti bez operacije. Liječenje uključuje hranjanje obavljeno intravenozno i primjenu antibiotika za liječenje infekcije. Često se cijev unosi kroz nosne prolaze u želudac kako bi se uklonio tekućina i zrak iz crijeva. Uzorci krvi uzimaju se radi testiranja na prisutnost bakterija, a stolice se pažljivo prate na prisutnost krvi. Ako dojenče doživljava apneju disanja, kisik se obično primjenjuje s ventilatorom kako bi beba mogla disati. Većina novorođenčadi koja boluje od nekrotičnog enterokolitisa oporavit će se nakon potpunog liječenja antibioticima i intravenskim hranjenjem ako dijete pati od crijevnih suza ili se ne oporavi nakon liječenja antibioticima često se izvodi operacija tijekom operacije dio oboljelog crijeva je uklonjen jedna komplikacija kada se izvodi operacija može biti mala apsorpcija se događa kada crijevo ne može normalno apsorbirati hranjive tvari i često se naziva sindromom kratkog crijeva Liječenje malapsorpcije može uključivati intravensko hranjenje, presađivanje tankog crijeva i kirurško produljenje crijeva.